A u posljednjem dijelu pregleda dana bavimo se vijestima i pričama iz svijeta, preciznije iz Njemačke. Ovaj vikend održani su još jedni regionalni izbori, ponovno na istoku zemlje, u Brandenburgu, kojem pripada i glavni grad Berlin. Bilo je vrlo napeto nakon što su radikalni desničari iz AfD-a najprije pobjedili u Tiringiji, a onda umalo pobjedili u Saskoj. Svi su čekali što će se dogoditi u Brandenburgu, a što se dogodilo, reći će nam naš kolega Srećko Matić, novinar Deutsche Welle-a. Srećko, dobar ti večer. Pozdrav još gledateljima. Kako je završila priča u Brandenburgu i je li ispravno reći da Olaf Scholz može barem nakratko odahnuti? Neki to vide ovako, neki to vide onako. Postoje dvije verzije priče. Ja ću najbolje ukratko ispričati jednu i drugu, tako da vaši gledatelji mogu donijeti vlastitu procjenu. Jedna verzija priče kaže da je pobjeda SPD-a u Brandenburgu znak da ta stranka živi, da stranka može malo predahnuti nakon cijele serije katastrofalnih rezultata proteklih mjeseci. Znak da je kancelar Scholz sa blagim optimizmom može krenuti u predizbornu utrku za sljedeće savezne izbore. Međutim, ova druga verzija priče kaže da je ono što se dogodilo SPD u Brandenburgu znak da je Olaf Scholz zapravo krivi čovjek s kojim SPD ne bi nikako trebao krenuti u predizbornu utrku, odnosno on, kažu oni, ne bi trebao biti kancelarski kandidat SPD-a. Zbog čega to kažu? Kažu zbog Dietmara Wojtkea. To je čovjek koji je za SPD izvojevao veliku pobjedu, čovjek koji je ovo ljeto bio na rubu debakla, koji je zapravo tavorio negdje na 18-19% u raznim anketama. Tada je AfD uvjerljivo vodio i u posljednjih nekoliko tjedana Wojtke je u fotofinišu predizborne kampanje pretekao AfD i ostvario veliku pobjedu. Kako je to uspio? Vrlo zanimljiva stvar, vrlo zanimljiva strategija. Nakon što se našao u ljeto praktički pred porazom i mogućnošću da napusti političku arenu sa tom stigmom poraza od AfD-a, Wojtke je prakticirao onu strategiju koja se u pokeru naziva all in. On je rekao, dragi moji, ako želite da je dalje ostanem u politici, birajte SPD. Ako AfD pobjedi, ja odoh, što bi rekao jedan drugi političar, auf Wiedersehen, gute Reise. To mu se isplatilo. Vrlo veliki rizik je preuzeo, na koncu SPD broj 1 i može sada birati pod navodnicima s kime će vladati, a taj izbor baš i neće biti jednostavan. Upravo sam te to htio pitati, koji su sve moguće matematike, dakle samo da uvedemo gledatelje, dakle pobjeda od malo manje od 2% razlike za SPD značila je da socijaldemokrati imaju 32 zastupnika, AfD ima 30 zastupnika. Treće plasirana je stranka Sare Wagenknecht, ona ima 14 zastupnika, pa CDU sa 12 zastupnika. Koji su mogući scenariji? Pa s obzirom da zeleni nisu ipak ušli u parlament, obilježili su jedan težak poraz koji će se pratiti u idućim mjesecima i u predizbornom kampanji savezne izbore. Wojtke zapravo i njegov SPD suočava se s činjenicom da će u novom parlamentu u podzemlju biti zastupljene samo 4 stranke. On teoretski većinu može formirati sa strankom BSV, odnosno savezom Sare Wagenknecht. To je stranka koja se prije nekoliko mjeseci odcijepila od ljevice, koja je zapravo u Brandenburgu utemeljena tek prije samo 5 mjeseci i s njom bi teoretski mogao imati većinu, 46 zastupničkih mandata, čini mi se, ako dobro računam, sa CDU-om bi mogao također vladati, s njima je i do sada vladao, ali zajedno u trojnoj kombinaciji i sa zelenima kojih više nema, sa CDU-om bi imali nedovoljan broj mandata i to bi bila zapravo manjinska vlada koja bi bila ovisna naravno o potpori između ostaloga BSV, AfD ne dolazi u obzir. SPD već pozvao na sondiranje, to je ono što ide prije koalicijskih pregovora, međutim CDU-ovci kažu nema smisla i onako ne možemo formirati stabilnu vladu, što da s vama sada gubimo vrijeme. Zapravo sada prebacuju lopticu na Wojtkea da vide što će napraviti, hoće li ići možda ipak u pregovore sa BSV-om. U ovom trenutku ne vidimo nikakvu drugu matematičku mogućnost. Sama stranka BSV, apsolutni fenomen u Brandenburgu pogotovo. Za gledatelje koji možda ne prate toliko detaljno njemačku politiku, samo par informacija koji pokazuju koliko je specifična ta stranka u Brandenburgu, znači saveznoj zemlji koja okružuje Berlin. Berlin nije dio te savezne zemlje, Berlin je posebna jedinica, posebna savezna zemlja, postoji 44 biračka okruga. BSV u toj saveznoj zemlji
nema 44 člana da bi u svakom izbornom okrugu nominirao barem direktnog jednog kandidata. Ima ih manje. Znači, nisu nominirali čak svoje kandidate ni u svakom izbornom okrugu. Znači, sa 40 članova ta stranka je osvojila 14 mandata u pokrajinskom parlamentu. I ovih dana pravimo razne kalkulacije i došli smo u novinarskim krugovima do zaključka da je jednostavnije kao PSV-ovac u Brandenburgu ući u pokrajinski parlament, jednostavnije čak i od Farana da postanu nogometni reprezentativci Farskih otoka. Znamo, vrlo mala zemlja, relativno mali broj ljudi koji se bavi nogometom i velike šanse svejedno da postanu nogometni reprezentativci. Da, pri tome imamo još jednu zanimljivu vezanu za ove izbore, a to je jedna neočekivana podrška koju je Vojtke dobio i to od jednog CDU-ovca. Prilično nevjerojatno. Možeš li nam objasniti što se dogodilo i hoće li to izazvati potrese u samom CDU? I to je jedna od novih stvari koje se događaju u njemačkoj politici. Kada sam ja ovamo dolazio, rekli su ništa ne brini, sve se zna unaprijed, apsolutno dosadna politika, nećeš imati puno posla, sve će biti vrlo jednostavno za objasniti. Međutim, posljednjih godina stvari se ne odvijaju onako kako je bilo planirano. Evo, ovi izbori u Brandenburgu, dvije stvari koje su isto tako specifične. SPD u Brandenburgu nije pobjedio zahvaljujući Šolcu, on je pobjedio usprkos Šolcu. Stranka se praktički distancirala totalno od SPD-a na saveznoj razini. Iz Brandenburga su stigli čak zahtjevi da šefica stranke Saskia Esken ne nastupa u talk showima za vrijeme predizborne kampanje kako ne bi naškodila stranci. Iz Brandenburga su stigli zahtjevi da se vodeći SPD-ovci ne pojavljuju na predizbornim skupovima. Između ostaloga, na predizbornim skupovima u Potsdamu, glavnom gradu te savezne zemlje, nije nastupio čak ni savezni kancelar koji obično hoda okolo i uvijek nastupa na predizbornim skupovima svoje stranke. Posebno pikantan detalj, Olaf Scholz živi upravo u Potsdamu. Ova druga stvar, znači, na jednoj strani se distanciraju od svog SPD-a na saveznoj razini, a na drugoj strani su dobili podršku od jednog istaknutog CDU-ovca, jednog od najpoznatijih CDU-ovca na istoku zemlje, Mihaela Krečmera, koji je podržao Vojtke. A Vojtke je iznimno popularan u svojoj savezu zemlji. Njegova vlada, ne toliko koliko on, otprilike 2/3 biračkog tijela je smatralo da radi dobar posao i htjeli su da ostane u politici. Zato ona strategija all-in, zato je sve riskirao kako bi naravno prodrmao ljude i natjerao ih da iziđu na birališta. Zabilježena je uzgled rekordna stopa izlaznosti. Znači, ovaj CDU-ovec je rekao, praktički indirektno čak i pozvao svoje CDU-ovce, ako smatraju da je to potrebno, da podrže SPD-ovca Vojtke. A znači, dolazimo u situaciju u kojoj se totalno zaoštrava predizborna kampanja. Imamo dva pola, imamo na jednoj strani ne SPD, već Vojtke, a na drugoj strani imamo, znači, AFD i ovi drugi iz, kako se oni vole nazivati, iz demokratskog spektra, pozivaju zapravo indirektno svoje pristalice da možda čak ni ne biraju svoju stranku, već da podrže Vojtkea kako bi Vojtke bio broj jedan, kako bi on bio u situaciji da formira vladu. Od toga je na koncu konca, kako smo vidjeli podatke, pretrpjela štetu i CDU koji je zabilježio relativno slab rezultat. Ajmo sada rezimirati posljedice ovih izbora i u Saskoj, i u Tiringiji, i u Brandenburgu iz perspektive pojedinih stranaka. Dakle, što izbori ovi znače za AFD? Što oni konkretno mogu izvući? Imaju li kakav izazov pred sobom uoči sljedećih parlamentarnih izbora u Njemačkoj? Pa što se tiče samog AFD-a, sve ide zapravo po planu. Ako oni imaju uopće ikakav plan, u to nismo sigurni. Isto kao što nismo sigurni ni u to da li AFD doista i stvarno želi vladati, na primjer, u koaliciji sa nekom drugom strankom. Jer vidjeli smo u analizama ovih izbora u sva tri izborna ciklusa, znači na istoku zemlje, Saska, Tiringija, Brandenburg, u izjavama vodećih AFD-ovaca nakon izbora, znači nakon što su objavljeni rezultati, vidjeli smo apsolutnu nespremnost da možda naprave korak unatrag u svojim zahtjevima, u svojoj jednim dijelom itekako radikalnoj retorici. Na drugoj strani vidimo ove druge velike stranke, SPD, CDU, Zelene, čak i liberale, koji su se recimo u Brandenburgu izgubili u totalnoj dođi 0,8%. Stranka se bori praktički doslovno za preživljavanjem na istoku Njemačke i upitno je hoće li u takvoj konstelaciji i savezna vlada preživjeti naravno ovu jesen. Iz FDP-a, iz liberalne stranke Hans-Dietricha Genschera već govore
o jeseni velikih odluka, što god to značilo. Postoji nekoliko velikih projekata koje žele realizirati ovu jesen, između ostaloga regulirati pitanje migracija, pitanje proračuna za iduću godinu i naravno zahuktavanja gospodarskog rasta. To su sve tri stvari koje su ogromni projekti i promatrači kažu mašala, ako uspijete onda idete vjerojatno cijeli mandat, idete do jeseni iduće godine, znači sve kako je bilo planirano, savezni izbori krajem rujna iduće godine, a ako se to ne dogodi, postoji naravno i dalje šansa, mogućnost, teoretska, mala, ali ipak šansa, da između ostaloga FTP kaže, ne, žao nam je, voda je doslovno došla do grla, nemamo puno vremena do saveznih izbora, idemo se izvaditi i iskobeljati iz ove neomiljene konstelacije, semafor koalicije i u idućih nekoliko mjeseci pokušati se ponovno profilirati i zadobiti povjerenje birača, da se ipak nekako uguramo u sljedeći saziv. AFD dakle nije nužno uopće zainteresiran da savezne izbore čeka kao stranka na vlasti bilo gdje. Jednostavno je možda i lakše se pozicionirati ako ne preuzimate odgovornost. Može li se možda dogoditi i da stranka Sare Wagenknecht odluči istim putem krenuti, isto tako ne riskirati ništa prije nacionalnih izbora nakon ovako dobrog odaziva vrlo kratko nakon osnivanja? I jedna i druga stranka ostavljaju dojam, čak i neki njihovi članovi, pogotovo kod AFD-a, vidjeli smo recimo i vodeće ljude sada nakon ovih izbora u Brandenburgu, na sva ta pitanja oni kažu relativno opušteno i direktno u kamere, znači za vrijeme prijenosa uživo, nama se ne žuri, budućnost pripada nama. Oni vide naravno da pogotovo mlađi birači, masovno, praktički svaki treći mladi birač, znači u dobnoj skupini od 16 do 24 godine, na ovim pokrajinskim se može birati već i od 16 godina, da su dali glas AFD-u na istoku Njemačke, oni vide da ta podrška raste i raste kako vrijeme prolazi i pogotovo na istoku Njemačke vide šanse da budu naravno broj 1 i na saveznim izborima. Što se tiče stranke Sare Wagenknecht, ona je malo u nezgodnijoj poziciji jer se ipak percepira kao drugačija, iako je ona nominalno na ljevici, ima i neke desničarske stavove, ali ipak se percepira kao drugačija od AFD-a i sama ta stranka pa i sama Sara Wagenknecht ostavlja dojam i kaže zapravo ofenzivno u javnosti da ne želi zapravo imati puno posla sa AFD-ovcima. Zanimljiv je način kako recimo ta stranka regrutira svoje nove aktiviste, članove sa partijskom knjižicom, da tako kažemo. Postoji svojevrsni casting, znači zainteresirani moraju poslati e-mail i onda vodstvo stranke sve te e-mailove isprinta, pa pogleda, pa razgovara, pa se nađe sa tim kandidatima. Jedan od glavnih razloga zašto tako češljaju potencijalne interesente, buduće članove, upravo zbog činjenice, kako je rekla sama Sara Wagenknecht, ne želimo da nam dođu kojekakvi likovi, pogotovo ne iz AFD-a. Ono što tu stranku opterećuje trenutno u javnosti su ne baš sasvim razjašnjene okolnosti tko tu stranku zapravo financira. Posljednjih dana vidimo i u njemačkim medijima razne informacije da ti financijski tokovi sežu možda čak direktno i do Kremlja. Puno izazova u sljedećih godinu dana za njemačku politiku. Nastavit ćemo to analizirati i dalje, naravno zainteresirani uz ostalo i iz perspektive funkcioniranja cijele Unije koja ovisi o dobrim dijelom funkcioniranja Njemačke. Hvala ti za večeras. Uživo iz Düsseldorfa s nama je bio novinar Deutsche Welle Srećko Matić.